James Allen, 10. rujna. Onaj koji izbjegava samodisciplinu i traga za okultnim tajnama kojima bi stekao snagu volje ulaganjem malo ili nimalo truda, zavarava samog sebe, a slabi i postojeću snagu volje. Snaga volje koju stječemo uspješnim svladavanjem loših navika omogućava nam stvaranje onih dobrih, jer pobjeđivanje loše navike zahtjeva tek snažnu namjeru, dok stvaranje nove navike traži njezino inteligentno usmjeravanje. Da bi mogao izvesti ovo, čovjek mora biti mentalno aktivan, energičan i neprestano bdjeti nad sobom. Temeljitost je neizbježan korak pri razvijanju volje. Nemarno odrađen posao znak je slabosti. Trebamo težiti savršenstvu, čak i u najmanjim zadacima.